Nastavljamo. Ako me dobro služi moje slonovsko pamćenje, ovo je 13. predavanje u seriji Ja sam odrastao na Svedenborgu. A pri tome ne mislim da sam se rodio u Švedskoj. I evo mlijeko u prahu tog naziva. Ono što mislim je da ove spoznaje koje dijelim s vama, ovi uvidi, ove istine, ovo svjetlo, ja imam, ja vidim od početka, samog početka svog duhovnog rasta, čak i prije Krista. Stoga sam ja prema prvim Solunjanima 5 stihovi 19 do 22 imao 25 godina vremena promatrat svijet ovim očima, ovom dioptrijom, da bi znao bez ikakve sumnje da su ove istine spoznaje uvidi koje dijelim s vama čista istina. A znate i vi, nema odbrane od ovoga. Pa bi ja, prije nego što nastavimo sa učiteljskim materijalima, a čini se da bi još trebala biti tri predavanja do kraja, dakle ovo i još dva, prije nego što nastavim s učiteljskim materijalima, pročitao bi dio svjedočanstva, evo naše Evke, ona je bila jučer na mailu, ali nisu svi ljudi na mailu, a i ovi koji jesu, ne vide ono što piše ko što mogu vidjeti kad ja tumačim. Kaže Isus moj apostole, na srcu, dakle govorimo o tome da li je ovo istina ili ne i što to čini ili može učiniti ljudima, dušama koje su u tami. Skoro svi su u tami, iako ne misle tako, o tome drugi dio uvodne riječi danas. Jer ja sam primio podsjetnik iznutra, sad nakon razgovora sa jednom ženom u avionu, razgovor je trajao oko sat i po vremena, dakle stalno svjedočenje, u razgovoru s njom ja sam primio podsjetnik iznutra da ljudi koji su u tami, a to su skoro svi, ne mogu spoznat iz tame svoju tamu, njima treba svjetlo izvani. A problem je još veći što oni koji su u tame, što je za njih prividno svjetlo, misle da su u svjetlu jer boljeg svjetla nemaju. Stoga i nemaju poriv da bi izašli iz te tame. I to obično završava sa bezdanom. Jeste sa mnom. Pa evo, izdvojio sam taj odlomak, tu knjigu baš nisam možda nikad ne spominjao vama, a to je Anđelska mudrost u svezi božanske providnosti, poglavlje 318, ali tome ću se vratiti. Ali htio bih da to imate na umu dok čitamo svjedočanstvo, jer ovo je svjedočanstvo zrelijeg kršćanina, tako bi se trebala nazvat ona, pastorova žena. Ali ipak su i takvi zreliji kršćani i dalje u tami. Kad su osvijetljeni pravim svjetlom, to se vidi. Volimo te Isuse. Jedini lijek za tu bolest je žunja za istinom, koju obično nema, jer obmana znači da je srce opako i tvrdo, pa ono ne žudi za istinom. Je žunja za istinom koju naš Otac i Gospodar hoće uslišiti, kao što je i obećao po Ivanu 16.13 i Mateju 7, stihovi 7 do 11. No idemo na svjedočanstvo. Htio bih da ovo razumijete. Dakle, duša koja je u tame ne može iz tame spoznati svoju tamu. Ona ovisi o svjetlu izvane. Ti možeš tamu spoznati svjetla. I to svjetlo, to svjetlo čini nezamjenjivim darom milosti i blagoslova. Volimo te, zato je Isus najveći dar s neba, svjetlo svijeta. Ivan 8.12. A mi smo pozvani da budemo svjetlo svijeta, da rasvjetljujemo i raspršujemo tamo. Volimo te, Isus. Evo, ne znam za vas, ali ja sam došao umoran i gladan. Ja više nisam ni tumoran ni gladan, zato sam i došao. Imam predavanje danas, imam seminar, a ovo je priprema za seminar. Ja nit sam umoran, nit sam gladan.
ali sam došao k vama umoran i gladan. To jest ne naspavan, ako ćete tako, i opet danas nemam prilike jest. Nemam prilike jest, pa ću se sad dobro najest. Riječi Božje. I stoga s tom dioptrijom slušajte svjedočanstvo. Dakle, Isus moj apostole, na srcu mi je već duže vrijeme da napišem koliko su mi dragocena naučavanja, ja sam odrastao na Svedenborgu. Imam osjećaj da je to veliko spremanje duše pred Isusov dolazak. To je toliko snažno, razotkrivajuće, bitno, potrebno, jer ovo će odlučiti o nama, ili jesi ili nisi. Od ovog zavisi naša postojanost i izdržljivost vjere u ovim posljednjim danima. Od vladajuće ljubavi zavisi ishod borbe. Ova istina je svjetlo našim stopama. Kao da listam stranice duše i podvlačim zablude i nepravilnosti koje su zapisane, a hitno trebaju popravku. Sve ovo biser za koji treba prodat sve, vidi, ovo je ispravan stav, ali nemojte skrenuti sa misaonog puta kojeg sam vam pokazao, to je da bi ona bez ovog svjetla mislila drugačije o onome što upravlja njome, kao i većina. Složio bi se s time da je ovo svjetlo koje treba upravljati našim stopalima i mi moramo kontrolirati našu vladajuću ljubav sa riječu Božjom, a prije toga je moramo spoznati. U ime Isusovo i u tu svrhu ja vas blagoslivljam, jer vam želim dobro. Ja vam želim dobro i zato vas blagoslivljam. A sad nekoliko rečenica iz spomenutog poglavlja iz knjige Emanuela Svedenborga naziva Anđelska mudrost u svezi božanske providnosti. Vi ste čuli, tako smo počeli, da postoji knjiga Anđelska mudrost u svezi božanske ljubavi i mudrosti. Volimo te, Isuse, ali slušaj ih nekoliko rečenica. Kaže, istina se ne vidi. Does not appear, ne vidi se, jer kad se nešto pojavi, onda se vidi. Kad je neistina potvrđena u životu. Dakle, kad je čovjek utvrđen u neistine, a to su skoro svi kršćani, on ne vidi čistu istinu. I zato je ne vidi. Ja vidim da je on u neistini, ali on to ne vidi. Jer je utvrdio sebe u neistine. I tako većina ljudi sebe jesu utvrdili u mnogim neistinama, a misle da su istine, time nemaju žudnju za istinom, koja ih jedina može izbaviti, jer u tu žudnju otac može uliti istinu. I onda vi ovisite o svjetlu izvani da vam dođe poslanik. I on mora biti agresivan i prijetit, jer se tako pristupa dušama koje su u tame, koje nemaju žudnju za istinu. Zato proroci koji najavljuju sud nisu omiljeni. Jeste sa mnom. Jer postoji mogućnost da čovjek sam spozna, ali ovakvi nisu u stanju. Jer su se utvrdili u neistine, time su samo obmanuti i zbog opakosti srca nemaju žudnje za istinom, oni se sami nikad neće izvući. Dakle, nemojte me krivo shvatiti, ja nisam rekao da se čovjek ne može izvući, ali mora zakonito pristupiti tome, a obično ne može zbog svoje nekvalitete. Stoga ovisi o intervenciji izvane kroz nekog. Time da mu se sačuva slobodna volja. I to ste vi. Ja sam taj. Jeste sa mnom? To bi vam bila otprilike najveća milost u životu. Ako bi mogli shvatiti što sam rekao. A bilo bi vam bolje. S time na pameti idemo dalje. Što znači bliže cilju. Idemo dalje, ali bliže cilju. Dakle, 318. poglavlje knjige Anđelska mudrost u svezi božanske providnosti. Kaže, istina se ne vidi kad je neistina potvrđena, ali neistina se vidi iz potvrđene istine. Sva neistina je u tami, a sva istina je u svjetlo. I u tami se ništa ne vidi, niti je doista spoznato što išta jest, ukoliko se ne pipka. Znači, ljudi koji su tame spoznaju pipkanjem, to i nije neka vrsta spoznanja, ali nije tako na svjetlo. Iz tog razloga su riječi neistine nazivaju tamom,
A posljedično tome, oni koji su neistinama, za njih se kaže da hodaju u tame i da su u tamnoj dolini sjenki smrti, in the shadow of death. U drugu stranu, istine se nazivaju svjetlom i posljedično oni koji su istinama, za njih se kaže da hodaju svjetlo i nazivaju se djeca svjetla. I vi znate da misle ljudi da su djeca svjetla samo zato što misle da su kršćani. Volimo te, Isuse, ko što bi rekao jedan veliki sluga modernog vremena, da budem precizan, John Anosike, ti tvrdiš da je kraljestvo Božje u tebi, a živiš za svijet. Moraš živjeti za kraljestvo, to znači da je kraljestvo u tebi. Imaš dijela kraljestva, kraljevska dijela. Ti tvrdiš da je Krist u tebi, ali živiš kao što žive djeca đavolja. To ti i misliš da si spašen i misliš da ideš u nebo. To vam znači, to vam nije logično. Jeste sa mnom. To što činiš te odaje, prokazuje, očituje. Dakle, poruka je tama, tama ne može spoznat tamo. Tama se može spoznat iz svjetla. Volimo te, Isus. Pričajući s tom ženom, ovo je dosta znakovito, jer ona je ipak žena i pa smo se negdje po putu dotakli problema žene. Vi znate da se ja to ne stidim. Ja se ne stidim evanđelja za žene. Znate, ljudi misle da ja ne volim žene. Ja ću vam otkriti istinu, jeste spremni? Ne radi se o tome da li ja volim žene, nego da li su one sposobne mene volje zauzrat. Jer za ljubav je potrebno dvoje. Onaj koji želi vlada, to nije u stanju ljubiti. Stoga ja ljubim najviše ako želim promijeniti to što je najveće zlo, da bi se mi mogli ljubiti u njemu. Jeste razumjeli? Vi meni iskreno, evo, da prostiš, izgledate kao da niste skužili. Šalim se, znam da vas to bombardira. Bit će dobro. Jeste čuli ovo? Tako da samo izgleda da ja napadam. Ja do duše napadam, ali ono što treba napadati, to su sotonske utvrde. Drugim Korinčanima 10 stihovi 3 do 5. I pazi, ja sam njoj rekao ovako, i sad ona nije kršćanka, ja sam joj rekao kako je se opasnosti nalazi, a utoliko više što ona čini dobra djela, to je opasnost, ali ne spoznaje odakle ih čini. I onda misli da je dobra. I misli da dovoljno zna da nešto postoji ili da treba da je postoji energija. Ja sam joj rekao ovako, ovo je poruka za vas. Čovjek sebe ne spoznaje u tame. I tame. Nego na svijetu. I ljudi mogu spoznat koliko su u zlu pale prirode, time ohole, što je uzrok pada, time zli ili opakog srca i nesposobni ljubit, tek kad ih se stavi u okvir božanske istine. A to znači prije svega, to je ljekovito, u božanski okvir upravljanja i podlaganja. Tu se vidi kakav si čovjek. Sve drugo si samo obmanut. A svi može sve, samo se ne podložiti. Ali svugdje drugdje su dobri ljudi. Ali evo ovdje, samo tu, ne. Ali inače su dobri ljudi. Ne, tu se vidi kakav si. Čovjek se ne može spoznat u tami i tame. Nego se mora spoznat na svjetlo. Što mora prije svega spoznat? Kakva mu je vladajuća ljubav? I to u odnosu na glavnu vladajuću ljubav, a to je gospodar Bog. I kad ga staviš u okvir u kojem se on mora podložiti vršeći njegovu volju na svim razinama, u svakom međuodnosu vidiš koliko u stvari čovjek zao. Jer on želi vladat i to ga je dovelo do pada. I to će ga ponovo dovesti do pada. I onda bezdan. I kada on govori o ljubavi, zato ja prezirem ove koji govore o ljubavi. Time se diče, ne, ako govore o ljubavi na pravi način, ne, ali ti ljudi govore o sebi, kako oni imaju ljubav. Ja ih prezirem.
Oni govore o tome kako su oni dobri, to samo pokazuje koliko su obmanuti u svezi toga kakvi su. Nema dobroga na ovom svjetlu. Volimo te, Isuse. Zato ne vole istinu, jer razotkriva tu obmanu da nisu dobri. A kad priča o ljubavi, misli se onome što ih pokreće. To oni osjećaju kao ljubav, ali to ljubav nije. Volimo te, Isuse. Stoga, evo, ovo je poziv u pomoć kojeg sam ja čuo. On vrišti iz vaših duša, iako ga vi ne čujete. Pa stoga pristupite k tome sa poniznošću. Nastavljamo. Govorimo o zajedništvu. Mene smeta privid zajedništva. I mene smeta, pod navodnicima, ne smeta da sam smeten ili da sam nesretan, nego gledam promijeniti. I mene smeta kad vidim kako kršćani misle nasilno ući u zajedništvo. To ne postoji. Ti moraš sebe kvalificirati za zajedništvo s gospodarom, a on želi zajedništvo više od tebe, ali niste u zajedništvu jer se moraš kvalificirati. Tako na svim razinama. Ti se moraš kvalificirati za zajedništvo sa mnom u tijelu Kristovom, da bi mogao biti ud tijela, ja glava, a svi jedno. Ti se moraš kvalificirati da bi bio u braku, u mogućnosti biti u zajedništvu. Prijatelji moji. A ideja da će te neko uzeti ono ko Pinokija i staviti negdje. No to se neće dogoditi. Ti se moraš kvalificirati za zajedništvo. Promijeniti. Odreć, odustat, umrijet, pročistit se, upokorit, zajašit, ukrotit, pod noge bacit, da bi se kvalificirao za zajedništvo. Broj jedan, socijem u Kristu, kroz Krista. Dijeteštvo Božje, onda sa braćom u tijelu, što je duhovna obitelj i crkva, onda u tom tijelu sa bračnim partnerom volimo te, Isuse, pa onda s djecom, pa onda sa svima oko sebe. Neće se to samo dogoditi. Volimo te, Isuse. Čitat ćemo iz Neba i pakla Emanuel Swedenborga od 41. do 46. poglavlja, pa ćemo biti gotovi za danas. Naziv ovoga je Nebo se sastoji od bezbrojnih zajednica. Ja uistinu dvojbim inteligenciju osobe koja se mora misliti da li je zajedništvo volja Božja. Mislim, vama je jasno da to nije dobar čovjek koji ne želi zajedništvo s drugim kršćanima pod izgovorom da su oni nesavršeni, a on je savršen. Vama je jasno da to zlo govori. Vama je jasno da nema dobroga takvoga. Jer u konačnici, kako njemu savršenom niti jedna crkva ne odgovara, on će biti sam. Amen. Govorimo o zajedništvu i na koji način se ostvaruje zajedništvo ovdje među uzvišenim bićima, ali isti način je i u paklu. Anđeli svakog neba nisu zajedno na jednom mjestu. Dakle, ovo je, vi znate da ljudi ne misle tako. Oni misle, jer ne znaju mislit pod obmanom uz pomoć zlih duhova, da iako postoje tri neba, da su svi u istom nebu na istom mjestu. Tako oni protestanti propovijedaju Krista i kršćanstvo. Svi su oni, ako su novorođeni, kad umru, na istom mjestu, u jednom nebu, a tri su neba. Ja ne znam za vas, ali mene to ne izgleda preinteligentno shvaćanje. Pa da je to tako, svi bi bili tu na istom mjestu. Jer bi bili u istom stanju ljubavi i mudrosti, jel tako? 1. Korinčanima 1.10 i Filipljanima 2.2. Vi vidite tu tamu, ali oni vam misle da su prepametni, da su sve shvatili. Anđeli svakog neba nisu zajedno na jednom mjestu. I sad imamo neke naše, oni bi bili zajedno stalno na istom mjestu. Ne možemo, moramo biti u istom stanju.
već su podijeljeni u veće i manje zajednice, slušaj, u skladu s razlikama u dobru ljubavi i vjere, to su vjere istine, jer vjerujemo u istinu, i vjere u kojem se nalaze, a oni koji su u istom dobru čine jednu zajednicu. Ovo je isto vrlo važna misla, dakle ovo je istina. E sad bi ti htio da smo mi svi u zajednici ekipica, jer ekipica pod navodnicima je naziv za jednu vrstu dobra. Ali ako nisi u tom dobru, nismo mi u istoj ekipici. Jel ovo možete razumjeti? Mi možemo biti pod istim krovom, ali nismo u istom stanju. Dok nismo u istom stanju, ne možemo biti u pravom zajedništvu. To znači da nemamo isto dobro i da ne vjerujemo isto i otud ne živimo isto što čini zajedništvo. O, volimo te Isusa. Čekaj, ovi su na prvom ekranu baš full zbunjeni da vidimo. O, pa evo, osim Nikole koji izgleda kao da je specijalni američki marinac, svi drugi su zabrinuti. I Mirana, Mirana isto zadovoljan, vidi ga. Dobro, jeste čuli, sad ću ponoviti. Anđele svakog neba nisu zajedno na jednom mjestu, već su podijeljeni u veće i manje zajednice. Vi znate da od početka podupirem manje zajednice. Ne, ja, nije da podupirem veće. Ne podupirem veće. Da, otkriću vam tajno. Zašto podupirem manje? Zbog obmane da svi moramo biti u istoj velikoj. Ponovio bih samo, ja sam odrastao na Svedenburu. Nisam ja ovo sad juče prvi put vidio. Ja mislim i govorim iz ovog. I kad ja kažem da podupirem manje zajednice, dvoje, troje, već kako god, to je zbog ovog. Jer u zajedništvu se oslobađa snaga koja je potrebna za osobni rast i nadosobni rad. Znate već Matej 18.20, knjižica broj 74, prvo poglavlje gdje su dvoje, troje okupljeni u mojim, je li tako ili nije tako? Come on, ekipice, give me some amen. Give me some love. Ok. To, jasnice, to. Give me some love. Because I'm in a love mood. Šimone, ili me pratiš do sad, Šimone? Ok. Dakle, anđeli svakog neba, možemo reći ekipica, oni su svi anđeli, znate, ili bar gledaju da budu anđeli. Anđeli svakog neba nisu zajedno na jednom mjestu, već su podijeljeni u veće i manje zajednice u skladu s razlikama u dobru ljubavi i vjere u kojem se nalaze. Dobro, dakle, dobru ljubavi i dobru vjere. Dobro ljubav je kad činiš iz ljubavi, a dobro vjere je kad činiš dobro iz vjere. Nemaš u srcu, nego vjeruješ da će ispast dobro, pa ćeš učiniti jer ti je rečeno. To je drugačija vrsta dobra. Inferiorna vrsta dobra je dobro iz vjere. Ili dobro iz istine. Nije ti u srcu, nego ga činiš jer si shvatio da je ispravno, ili ako nisi shvatio, onda još gore vjeruješ da je ispravno. Dobre, ekipice, će neko meni dati što ljubav je za uzvrat? To, malo. Give me some love. Čovječe, ja vas ovdje čupam iz ognja. Evo, saftička, bravo. Slušaj, anđeli svakog neba nisu zajedno na jednom mjestu, već su podijeljeni u veće i manje zajednice u skladu s razlikama u dobru ljubavi i vjere u kojem dobro se nalazi. Jer ako neko u dobru ljubavi, a neko u dobru vjere, oni nisu na istom nebu. Jedno je najviše nebo, a drugo je srednje nebo. Jedni se zovu mudrosni, ovi srednji, jer dolaze do dobra kroz mudrost, bilo da vjeruju, razumiju, a drugi se zovu ljubavni.
Jedni su ovce, ovi niži, drugi su jaganjci, ovi viši. Je li vi znate da je mene Isus zvučnim glasom pozvao da pasem njegove jaganjce? To je Ivan 21, 16 i 17. Može i 15 do 17 ako hoćete. Ili mislite da slučajno spominje tamo jaganjce i ovce, da čisto da malo uljepša tekst. Slušaj, ako je netko u čistoj istini, jer je prepoznaje u srcu i živije, on ne može biti u zajedništvu sa onime koji ju razumski shvaća, ali mu nije u srcu i opire se i trudi se po njoj živjeti. To morate shvatiti. A svi su u istom prostoru, pod navodnicima, u zajednici. Ne može sa mnom u zajedništvu biti onaj koji naučeno misli da sam apostol i po pismu se odnosi prema meni. Može biti samo onaj koji to u svom srcu spozna i nema nikakve sumnje. Jeste sa mnom. A još manje onaj koji to čini iz poslušnosti, iz ovog ili onog razloga, straha ili nagrade. Ili nemogućnosti da išta drugo napravi. Volimo te, Isuse. Dobre koljevka, kipice, can I get some amen? Odakle ovo došlo, čovječe? No? Što nam je ovo trebalo u 4:30 popodne? Treba mi popodnevni odmor, a ne ovakvi šokovi. Nadam se, Dragane, da si došao s posla, da ne ostaneš bez prsta kad ideš na posao. Dok budeš rezao tamo kokicama vratove. Pazi, anđeli svakog neba, evo, postoji mogućnost, opasnost da mi nećemo dovršiti ovo predavanje, ja sam imao najbolji namjer. Anđeli svakog neba nisu zajedno na jednom mjestu, već su podijeljeni u veće i manje zajednice u skladu, ste čuli koji je tu zakon, u skladu, sukladno, zbog razlika u dobru ljubavi i dobru vjeru. Ne piše u dobro, ali vam kažem da bi bolje shvatile. U kojem se nalaze? A to je na njima, to je tvoje. To ti možeš promijeniti ili ne promijeniti. Oni koji su u istom dobru čine jednu zajednicu. Dobra u nebesima su nebrojne raznolikosti, a svaki anđeo je takav, tako rekuć, njegovo vlastito dobro. To znači, to je tvoje, to si se ti sam prisvojio ili nisi, ti si se sam oblikovao, to je tvoja ljubav. To je to što ti ljubiš, to zoveš dobrim, to je to. I ti si to dobro. I pravo zajedništvo možeš imati samo s onima koji su u tom dobru. I na zemlji. Samo je tu velika mješavina zbog promjene. Ali nije tako na nebu ili paklu. To bi bio 41. poglavlje. Idemo na 42. poglavlje. Što više, anđelske zajednice na nebesima udaljene su jedna od druge. O tome smo već govorili, o prividu udaljenosti i vremena koje nam treba da pređemo udaljenost. Što više, anđelske zajednice na nebesima udaljene su jedna od druge, jer se njihova dobra razlikuju općenito i pojedinačno. I sad ti ne možeš premostiti, dakle, vi razumijete da je svaki čovjek odgovoran za svoju kvalitetu dobra. I sad ti ljubiš zlo, ali bi htio blagoslove zajedništva sa dobrim. To ti ne ide tako. Nemoš to na silu stvoriti. To ti tak ne ide. Rekli bi Slovenci, to tak pak ne ide. Jer u duhovnom svijetu jedini temelj za udaljenost, ili ti ga zašto se neki vide, češće ne vide, mijenjaju, izmjenjuju informacije, komuniciraju ljubavi, neki ne. Ali to vam je tako
i u istoj kući među rodbinom. To kasnije u zadnjem odlomku govori. Kad si s onima koji su tvoja obitelj, onda, jer imate isto dobro, teče komunikacija. Kad nisi blokirane, o tome je sljedeće predavanje. Kaže ovako, kad anđeli trećeg neba siđu u prvo nebo, oni gube mudrost i počnu mucati. A kad anđeli prvog neba na dopust dođu na treće nebo, ne vide nikoga, iako su okruženi anđelima. Toliko su njihove oči u tami u odnosu na svjetlo u koje su propušteni. Ništa ne vide. Ali mi bi baš ono, znaš, neko bi, evo sad ću ja biti u tom i sad ovo mene gleda, ništa ne vidi. Znaš, jel imaš ne ti meni nešto za reći, kao ono, a stalno mu govori. On ništa ne vidi i ne čuje. Toliko ga nadilazi moja mudrost. I sad bi on bio u zajedništvu sa mnom. To nije zdravo za tebe. Trebaš biti u zajedništvu sa svojima i onda rast. Zajedništvo je da rasteš, a ne da si u društvu. Jer u duhovnom svijetu jedini temelj za udaljenost je razlika u stanju nutrine. Dakle, na nebesima razlika, dakle, što to znači? Na nebesima razlika u stanjima ljubavi. Oni koji se jako puno razlikuju, udaljeni su jako puno, a oni koji se malo razlikuju, udaljeni su malo. A sličnost uzrokuje da budu zajedno. Rekli bi u narodu svaka ptica svome jatu. Mislim, vi razumijete kad neko, primjerice, odlazi iz ekipice, koji je moj stav. Zašto ja nemam ruku koja posježe za njime? Vama je otprilike jasno o čemu se tu radi. Da to nije što da ja njega ne volim, ili vama je jasno da je to besmisleno. I vama je jasno. Zato ovdje kažem ulaz, izlaz, slobodan. To ne znači da možeš raditi što hoćeš. Ulaz, izlaz, slobodan. Svi, 43. poglavlje, svi koji su u istoj zajednici, sad ovo je jako zanimljivo, ovo mi možemo primijeniti na crkve. Dakle, to što ste ovdje u misli čiste istine, a neko je tamo kod mormona, to nešto govori o tebi i o njemu. Svi se mi trude biti kršćani, svi se mi trudimo biti, ali to što si ti tu, a oni tamo, nešto govori o tebi i o njima. E, ali i u samoj zajednici, svi koji su u istoj zajednici raspoređeni su na sličan način u odnosu jedni na druge. Oni koji su savršeni, to jest koji se ističu u dobru, dakle u ljubavi, mudrosti, inteligenciji, nalazi se u sredini. A oni koji su manje nadmoćni u tome, ljubavi, mudrosti, inteligenciji, nalazi se uokolo, na udaljenosti, u skladu sa smanjenjem njihove savršenosti. Ovaj raspored je poput svjetlosti, dakle kad imamo izvor svjetlosti pa se širi, pa je u centru najjače, pa sve slabije, onda se gubi. Ovaj raspored je poput svjetlosti koja se smanjuje od sredine prema obodu. Oni koji su u sredini su u najvećoj svjetlosti, a oni prema obodu u sve manjoj. Razumijete taj dio i što nas veže ili povezuje ili što nas privlači ili odbija? Ponavljam, nastojat da se to promijeni vanjskim sredstvima ne donosi rezultate. Ako se ti želiš približiti Kristu, moraš se promijeniti da bi se suobličio s Kristom i onda si mu i toliko blizu. Tako isto i ovdje. Sljedeće poglavlje, što je poglavlje 44. Slični su privučeni spontano. E sad, ljudi to osjećaju, naravno, i sukladno se ponašaju, ali ne znaju zašto. To je zbog kvalitete dobra u njima, nama, ili zbog kvalitete ljubavi, ako hoćete. Slični su privučeni spontano sebi sličnima.
Jer sa sebi sličnima su kao sa svojima i kod svoje kuće. Rekli bi u narodu doma. I to se osjeća u ozračju. Znači, to se osjeća kao nema mačevanja misli. Nema nemira u srcu. Jer te neko stalno želi izgurati, negdje dovesti. Znate, umiriš se. Kao sa svojima doma. A kod drugih su kao sa strancima ili tuđincima i u tuđini. Također, ovo su vrlo moćne izjave. Dakle, ovdje neko digne dva prsta, može i tri prsta, evo rekla bi Zoji, tri prsta nek digne. Neko digne tri prsta ako razumije da su vrlo moćne izjave. Evo ga, volimo te Isuse, točno tako. Evo, neki ne znam ne dignu tri prsta. Ja kažem, digni tri prsta, ne diže ovako. I sad, što ćeš ti s takvim ljudima? Ja ne znam što je s ovim ljudima. Ne znam ne dignu tri prsta. A vidi Božena. Božena li je rodila ove godine? Bože moj dragi, u pomoć. Ovo je toliko moćno da će ovo ponovo pročitati. Slični su privučeni spontano sebi sličnima. Jer sa sebi sličnima su kao sa svojima i kod svoje kuće. A kod drugih su kao sa strancima ili tuđincima i u tuđine. Što to znači? Pa želiš se maknuti, ideš k onima koji su ti doma. Da bi bio doma. Također, kad su sa sebi sličnima, oni su u svojoj slobode. I onda mogu govoriti, recimo, kad ja govorim, onda ljudi ne govore. A kad ostanu sa svojima, onda... U stvari imaju moć govora, primijetio sam. Znači, propoved tek je završila, imali su priliku govoriti, ali nisu doma u tome što sam ja govorio. Kad ostanu sa svojih parovih na svoj razin, znači, znaju govoriti. Također, kad su sa sebi sličnima, oni su u svojoj slobodi i posljedično u svakom užitku života. I onda im se vrati život u lice. Ovdje su izgledali kao na smrtovnici, a ovdje su izgledali kao da su na svade sa svojima. Jel to možete primijetiti? Okay. Sad zamisli kad to promataš 25 godina. Mislim, razviješ jednostavno oko za to, je li tako? Mislim da si najgori tutlek bi razvio, ono da si baš ono tudum, durum, pšenica. Skužio bi nakon 25 godina kako stvari funkcioniraju. 45. što je predzadnje poglavlje za danas. Sve ovo jasno pokazuje da su svi na nebesima povezani putem dobra i da se razlikuju prema kvaliteti dobra. Ipak nisu anđeli ti koji se tako udružuju, nego gospodar, hoće reći, koji ih tako udruže. Od kojeg je dobro? Dakle, on nas udružuje i to je dobro i to je od njega, a mi se udružujemo s obzirom na našu kvalitetu dobra, ali nas ipak dobro udružuje, a to dobro od njega, time on sam, koliko god da mi imamo ili primamo dobro od njega. Ali dobro je koje nas udružuje i to je njegova volja. Gospodar ih vodi, spaja ih i razdvaja, uočite i razdvaja, to je u redu, razdvaja. Jer neki misli valjda da mora biti na silu s nekim, ne, i razdvaja. I čuva u slobodi s razmjenu njihovom dobru. On drži svakoga u životu njegove ljubavi i vjere, njegove inteligencije i mudrosti te rezultirajućoj sreći.
O čemu to sve ovisi? Pa o našoj kvaliteti dobra. Niko tebi, meni, njima nije kriv ako nisi razvio i usavršio to dobro. To možeš uvijek. Niti jedan neprijatelj te ne spriječava jer i njega možeš ljubiti i brzo se razviti. Niti jedna okolnost te ne spriječava jer možeš još više vjerovati. I to je najveće dobro jer ljubiš oca koji je to dozvolio. Nema opravdanja. I zadnji odlomak, on je baš znakovit, 46. on je ujedno i najveći. Opet, svi koji su u istom dobru, iako se nikad prije nisu vidjeli, poznaju jedni druge, sad priča u duhovnom kraljestvu. Baš kao što ljudi na svijetu poznaju svoje rođake, blisku rodbinu i prijatelje. I to iz razloga što u drugom životu nema ničeg osim duhovnog srodstva, odnosa i prijateljstava koja proizlaze iz ljubavi i vjere. To ti još jednom pokazuje zabludu stavljanja prevelikog naglaska na prirodne obiteljske odnose. Vidite koja je to obmana prema ovome. I ovo je jako zanimljivo. Dakle, nikad nisi vidio čovjeka ili duha i nađete se u istoj zajednici. I zbog iste kvalitete dobra koju dijelite, ti imaš osjećaj kao da se oduvijek znate. Imaš osjećaj pripadnosti, zajedništva i ljubavi. I obrnuto. Blagoslovljeno ime Gospodnje. Ovo mi je ponekad bilo dano da vidim kad sam bio u duhu i ovako povučen iz tijela i u društvu anđela. Neki od njih koje sam tad vidio činili mi se kao da ih poznajem od djetinjstva, ali druge kao da uopće nisam poznala. Neki misle da će se više upoznati ako više pričaju. To jeste zbliže, tako ćemo tako. Misli se ovako iznutra upoznati. Oni za koje se činilo i poznajemo od djetinjstva bili su u stanju, sličnom stanju moga duha, a oni koji su mi se činili nepoznati bili su u drugačijem stanju. I tako možeš biti s nekim u zajednici, u crkvi, a da ti je stranac. Ne važi što čitati isto sveto pismo i pjevati iste pjesmice, imati istog pastora. Znate? To ima duhovne uzroke kao i sve drugo. Stoga je pogrešno i privid je baviti se s tim problemom izvani. Mijenjati frizuru ili nastojati drugu osobu optužiti kako te ne voli, kako te ne razumije, kako mu nije stalo. Volimo te Isuse. To je stvar kvalitete. U ime Isusova. Evo, nastavit ćemo ovdje, ovo predavanje ima drugi dio, a to je kretnje, možemo reći nasilne kretnje prema zajedništvu. Znaš, evo ja sam u paklu, nije mi dobro i onda idem na nebo. I onda dođem na nebo, još mi je gore nego u paklu. Jer ma priroda ne podnosi tu sferu. Znate? Isto kao ovi koji su viši. Nemaš se ti što družiti sa nižima. Ti nižima pomogneš, ali se s njima ne družiš. To je ova slika anđeli trećeg neba kad siđu, gube mudrost i počnu mucati. Nemaš se ti što družiti sa svijetom. Ti svijetu proglašavaš evanđelje. Jeste sa mnom. To je isto jedan privid i to ti svijet stalno misli napraviti. To ti važi za rodbinu. To si do sad mogao skužiti da si nakon svakog takvog susreta nikad gore. To zato što si naivan. Ne možete se vi, da ti je mama, ne možete se družiti ako niste u istom dobru ljubavi. To ne postoji. Možeš forsirat nešto, ali to nije to. I svi to znate. Jer ovo je istina života. Ali vas može osloboditi ako je prihvatite u srce i živite. Što je ujedno moja molitva, a i moja časna namjera. U ime Isusova. Amen.